I kada vidimo uskoro i njihove liste za izbore, onda ćete do kraja osvijestiti o kakvoj snazi se radi kada je riječ o HDZ-u, o kakvoj slabosti i nemoći se radi kada je riječ o oporbi. I zato ovi izbori za nas predstavljaju nastavak smjera, nastavak politike koja je bila uspješna za hrvatski narod, koja je bila uspješna za hrvatsko gospodarstvo. Naime, vrijeme koje je iza nas, ovih 8 godina, bilo je zaista bremenito krizama. One su dolazile jedna za drugom, niti jedna od tih kriza nije bila dijelom naše odgovornosti ili naše krivnje. Sve su se događale ili nekim vanjskim faktorom ili okolnostima koje su bile u vremenima prije nas. Kad pogledate ovih zadnjih nekoliko godina, krenuti s prvom vladom i praktički nakon 3,5 mjeseca suočiti se sa kolapsom najveće hrvatske kompanije koja u tom trenutku ima 60.000 radnika u Hrvatskoj i u susjednim zemljama, intervenirati brzo na način da to državu ne košta, održati kompaniju na nogama, dobavljače na nogama, radnike i njihove obitelji zaposlenima i s primanjima, OPG-ove u potpunosti isplaćene. Gotovo da se nije dogodio takav veliki sistemski problem hrvatskog gospodarstva, ali samo zato što smo djelovali brzo. Par mjeseci nakon toga podvlačimo crtu na pitanje hrvatskih brodogradilišta. Plaćamo jamstva za, i to bankama, za neizgrađene brodove greškama ranijih vlada i lošim upravljanjem uprava u iznosu od 4,5 milijarde kuna da stavimo tu granu hrvatske industrije na noge kako treba. Danas ta ista brodogradilišta, evo 3. maj, izgradio 4 broda Uljanik, u stečaju izgradio najmoderniji polarni kruzer kakav postoji uopće na svijetu. Brodosplit radi brodove za hrvatsku vojsku, to jest hrvatsku ratnu mornaricu, i malo pomalo se vraćaju na one normalne tržišne osnove koje im omogućuju normalno poslovanje. Tek što smo to riješili, pogodila nas je pandemija COVID-19, najveća zdravstvena ugroza i kriza s kojom smo uopće bili suočeni kao čovječanstvo, ne samo kao Hrvatska ili Europa zadnjih 100 godina. Pronašli, sjetit ćete se, zaštitnu opremu dok još nije bilo cjepiva, nabavili cjepiva u velikim količinama čim je ono otkriveno. Nakon toga radili pametne mjere sa adekvatnom relaksacijom da nam šteta ekonomska od tih mjera ograničenja ne bude prevelika. Platili u tom trenutku, to se već polako zaboravlja jer je puno drugih tema, plaće za 830 tisuća radnika, ne u državnom i javnom sektoru, nego u privatnom sektoru. Vi ste kraj poduzetnika i obrtnika, ja sam siguran da svako od vas koji ima radnike na plaći zna koliko su vrijedne bile te potpore hrvatske vlade i hrvatske države i koliko je obrta i poduzeća ostalo na nogama, a koliko je hrvatskih obitelji ovdje na sjeveru spriječilo da im egzistencija bude ugrožena. Održali smo time 130 tisuća poduzeća i obrta na nogama. Da nam to ne bude sve, dogodila su nam se ova dva strašna potresa koji dijelom pogodio i neke dijelove i Krapinsko-zagorske županije. Međutim, i tu smo stali čvrsto, pronašli 2,5 milijarde eura bespovratnih sredstava, što iz Fonda solidarnosti, što iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, dodali na to zajmove Svjetske banke, osigurali sredstva iz državnog proračuna i trenutno se apsorbira 3,5 milijarde eura za obnovu Zagreba, okolnih županija i naravno ponajviše Banovine koja je teško stradala u prosincu 2020. godine.